recimo da li neko nosi pirotehnička sredstva i tako dalje. Ja ću vam sad reći, da li znate kako su unesene sada te baklje na stadion? Ja ne znam, evo za vas dvojicu pitanje. Pretpostavka je da su te baklje velikim dijelom unešene dan, dva prije utakmice. Nije točno. Nego? Dakle, pouzdano znam da je policija detaljno pretresla stadion prije. Unijeli su ih u rektumima. Te su baklje male. Ma ne moguće. Ma ne moguće. Ja mislim da je to pretjerivanje. Ne, nije daleko, malo se interesirajte. Malo se topovski udar u anus unijet, mislim. Za mene je bio misterij kako su unesene unutra. Ko ti je to rekao, je li to Karamarkov biser ili kako se onaj zove? Te su baklje, gledajte, prilikom ledenog posljedna u zatvoru, došli smo u zatvor i zatvorska policija i bolnica se borila za život jednog čovjeka kojem su iz rektuma izvadili veću količinu droge, a u želuci još ima 26. Ali čuj, jedno je, Čičak, jedno je droga. Jedno je staviti ovako nešto tamo gdje... Hoćeš reći ko ti je rekao to? Veličina baklje je kao petarda. Veličina baklje je kao petarda. Ne, puno je veća baklja. Mislim. Poslušajte me što vam kažem. Pa dobro, ja znam ipak koliko je baklja velika. Čiča, ja znam kako izgledaju velike baklje, a znam kako izgledaju male baklje. Aj nas prosvijetli, ko ti je rekao tu informaciju? Jedan od navijača, interesirao sam se. Dobro. Dakle, interesirao sam se kod navijača, ne kod policije. Dobro. Čičak, hvala ti, evo... Prema tome, ja sam bio jednako šokiran kao što ste i vi. I to je za mene science fiction. Da, i za nas. Jer gledajte, oni inače ostavljaju, oni su ostavljali ta sredstva u cijevima od rukohvata na stadionima. Nekad. Da. Ostavljali su i u WC-ima. Nekad. Dakle, lijepili su u kak zove one, gdje stoji voda od WC-a. Da. Svugdje. Dakle, policija sve te štosove pronašla i naprosto sad im nije jasno kako oni su, kažu, pretresli svaki detalj stadiona. Kada? Molim? Kada? Prije utakmice. Koliko prije utakmice? Ne znam to sad, mislim, nisam se interesirao, ne? E. Prema tome mogo je unijeti samo neki službenik, što nije moguće, ne? Da. Dobro, to ćemo valjda jednog dana saznat, kako se unijelo. Čičak, hvala ti.